Lijepi pozdrav iz studija Glas Amerike ovdje u Washingtonu, ja sam Ivica Puljić. Cijeli svijet o tome priča, pa zašto ne bismo i mi? U Moskvi je naime otpočeo rusko-američki summit. Američki predsjednik Barack Obama izjavio kako očekuje izvanredan napredak u nizu pitanja u kojima u Moskvi razgovara s ruskim predsjednikom Dmitrijem Medvedjevim. Gospodin Obama je naglasio da Sjedinjene Države i Rusije imaju više zajedničkog nego što imaju razlika, te da će moskovski susret imati beneficije za građane obiju zemalja. Dvojica predsjednika danas razgovaraju o novom sporazumu o smanjenju strateškog nuklearnog naoružanja, jer važeći sporazum, poznat pod imenom START 1, istječe u prosincu ove godine. Dvojica čelnika će razgovarati o sporazumu o zračnom prijevozu američke vojne opreme i opreme saveznika iz NATO-a preko ruskog teritorija. Gospodin Medvedjev je izjavio da je umjereni optimist glede postizanja novog sporazuma o nuklearnom naoružanju, ali da Washington prethodno mora pristati na kompromis oko proturaketnog štita u Europi ukoliko želi postići sporazum o smanjenju nuklearnih bojevi glava. Predsjednik Obama će se sutra sastati s ruskim premijerom Vladimirom Putinom, za kojeg je izjavio agencija Associated Press da još uvijek ima puno utjecaja u Rusiji, te kako bi trebalo načiniti iskorak od hladnoratovskog pristupa u odnosima sa Sjedinjenim Državama. Američki dopredsjednik Joe Biden izjavio da Izrael ima pravo da reagira protiv zamjetne prijetnje iz Irana sa ili bez američkog slaganja. Gospodin Biden je naglasio da Washington neće diktirati jednoj suverenoj zemlji kao što Izrael što može ili ne može učiniti kada Izrael vjeruje da je njegovo preživljavanje ugroženo od neke druge zemlje. Iz Irana je odmah stigla reakcija na riječi američkog dopredsjednika. Visoki iranski dužnosnik je rekao da će njegova vlada odgovoriti na stvarni i odlučan način ukoliko Izrael napadne iranska nuklearna postrojenja. I Izrael i Sjedinjene Države svjesni su kakve bi bile moguće posljedice takve odluke, poruka je iranske vlade. Stečajni sudac iz Njujorka dao je dozvolu automobilskoj tvrtki General Motorsu da može prodati svoju najbolju imovinu novoj kompaniji, čiji je većinski vlasnik američka vlada. Cilj ove odluke je da kompanija sačuva najvrijedniju imovinu dok se sučeljava s ogromnim gubicima. Nakon toga stvorit će se nova tvrtka nazvana New GM, koja bi trebala poslovati na temelju financijski zdravih dijelova starog General Motorsa. Preko vikenda Amerikanci su svečano obilježili Dan nezavisnosti, tijekom kojeg se pažnja posvećuje obiteljima koje najviše daju da bi Amerika bila slobodna zemlja. Riječ je o obiteljima čiji sinovi, očevi i braća služe u oružanim snagama. Tako je bilo i u Fort Worthu u Teksasu, gdje se 19-godišnji Zachary Boyd vratio kući iz Afganistana. Zachary je postao prava zvijezda nakon što je objavljena ova fotografija. Zachary u rovu negdje u planinama Afganistana s puškom u ruci brani svoj položaj nakon što ga je napad talibana iz kreveta doveo u rov. Naravno, primjećujete, Zachary je u ružičastim donjem rublju i papučama u obliku zeke. Tako je ovaj 19-godišnji vojnik preko noći postao senzacija jer su fotografije stavljene na Facebook. Doista slika govori više od 1000 riječi. Zachary gotovo još dijete s puškom u ruci i dječjim dizajnom na sebi. Evo jednog zanimljivog skupa održanog u glavnom američkom gradu. Održana je naime 46. konvencija Islamskog društva Sjeverne Amerike, a unutar tog skupa mladi američki muslimani, mlađi od 16 godina, nadmetali su se u čitanju i recitiranju muslimanske svete knjige Kurana. Organizator Hajder Kadri i sam negdašnji sudionik ovakvog nadmetanja kaže da su sudionici, kao i svaka druga djeca u Americi, samo što provedu neko vrijeme nakon škole u memoriziranju i učenju kako čitati Kuran. Nur Sadiki potvrđuje te riječi i kaže da on vježba sat i pol svakog dana kako bi bio spreman za ovakvo natjecanje. Na tisuće obožavatelja Michael Jacksona slave nakon što su njihova imena izvučena na lutriji, gdje je nagrada bila ulaznica za javnu komemoraciju slavnom popjevaču koja će se sutra održati u Staples centru u Los Angelesu. Za izvlačenje je bilo prijavljeno 1.600.000 osoba, a izvučeno je 8.750 imena. Svatko ko je dobitnik imao je pravo na dvije ulaznice. I samo još napomena da ćete i vi preko vaših TV ekrana imati priliku gledati ovu javnu komemoraciju posvećenu Michaelu Jacksonu. Mnoga hvala što ste bili s Glasom Amerike i mi se ponovno vidimo sutra. Doviđenja.